sebi koriste, ne znam, maltitol, to je tipično funkcionalno vlakno današnjice, koje na deklaraciji nije šećer, ali ovisno o tvoj mikrobioti, ovisno o nekim individualnim faktorima koje nisam, mislim da niko ne zna još trenutno koji su, donekle se taj maltitol apsorbira kao šećer i tekako diže krvni šećer u tebi. I sad je pitanje da li govorimo mi o šećeru na deklaraciji ili govorimo o šećeru u tvom krvožilnom sustavu. To je ono što si rekao funkcionalno vlakno, jel? Tako je. Znači, što su zapravo ta onda funkcionalna vlakna mislim ja sad ide malo označno što su ta funkcionalna vlakna onda ako ti kažeš da postoje namirnice koje se ne deklariraju kao šećeri kao ugljikohidrati ali oni za rezultat imaju e, podizanje šećera u krvi da li je to moglo nastati slučajno u smislu da je jetra otpustila glikogen pa onda da se na taj način pojavio dodatan šećer u krvi mm -hmm ili je to možda rezultat nečega kao što si ti sad spomenuo tih funkcionalnih vlakana pa evo onda pitanje nazad je bilo zašto bi jetra puštala glikogen u to kako upravo konzumiraš hranu znaš, dobro da možda ali ne vidim razlog zašto a što se tiče funkcionalnih vlakana to je tre... se odmah u samu srž samo da znaš i to je meni otvorilo jako vidike manipulacije na tržištu koja nije samo a ovo što smo ranije pričali da li si ti imaš diplomu ili nemaš šta ti govoriš ili ne i manipulacija znanjem postoji manipulacija ovim stvarima ja kao proizvođač ću stati za toga da se to može raditi i zakon te ne može samo tako nažalost nećuć uhvatiti ali deklaracije su, deklaracije trenutno ne pokrivaju to što tehnologija hrane i funkcionalna vlakna razvija funkcionalno vlakno ti je uh, ekstrakt iz neke biljke koji ima svojstva kao što, vlakna kao što su topiva i netopiva koja postoje u povrću, ali dobivaju određenu funkciju da dijelomično se ne apsorbiraju u tijelu, pa samim time smanjuju kalorijski sadržaj proizvoda u kojem jesu, to je funkcija, um, i idu u jako puno smjerova. To su ti, vjerojatno se čuo za onaj izraz FODMAP, Uh, to su ti functional, oligo, di, monosaharidi i polioli. To, ti, to je naziv za tu jednu veliku široku kategoriju svih tih vlakana. I ovisno na, ovisi kako ti na kemijskoj razini igraš sa atomima i kakve veze stavljaš između njih, u probavnom traktu ti atomi se mogu ili ne mogu razgraditi. Ako se ne mogu razgraditi, ta vlakna će proći neprobavljena kroz tvoj uh, probavni sustav i doći će u debelo crijevo gdje će fermentirati. Taj FODMAP je fermentable, oligodi i ovo i ono saharidi, jel? Saharidi su samo broj molekula gljika, odnosno sve to na neki način šećer, samo je pitanje da li može tijelo doći do tog šećera. I svako vlakno ima drugačije neka svojstva, ima drugačiju toleranciju, ima drugačiju funkciju, neki imaju kalorije, ali ne puno. Poliol ti je deklariran kao um, poliol, najtipičniji eritrit, je deklariran kao nula kalorija, znači on cijeli probavni sustav ne dirnut, jer je toliko, takva je struktura kompleksna da ne može tijelo doći do tih ugljikohidrata iz njega, da tako kažem ugljikohidrata. I sve to dolazi u debelo crijevo gdje fermentira. Pošto ti u, u debelom crijevu imaš više bakterija koje nisu tvoje, nego naše cijelo tijelo skupa, znači ti imaš jedan mali univerzum za sebe u probavnom traktu, ja isto i svi, i tu određene bakterije mogu fermentirati ta vlakna i pretvarati ih u takozvani short, chain feni, short, chain, short chain fatty acids, odnosno masne kiseline kratkog lanca. Sorry, nekad ću koristiti te engleske riječi jer jednostavno izvana sam educiran. Nisam pratio našu terminologiju. Ali uglavnom, masti kratkog lanca i tu se može javiti određena kalorijska konverzija. Odnosno, tu može tijelo doći do određenih kalorija jer pretvara nešto što trenutno nije moglo razgraditi pomoću bakterija u masne kiseline koje onda tijelo može koristiti. I tu se javljaju one nekad probavne smetnje kad imaš na proizvodu deklarirano laksativni učinak potencijalni. Et, to je to. E. I, I kako bi ja sad to pokušao približiti sebi ja i drugima. Uh, mi možemo reći da uh, recimo nekakvo povrće, lisnato povrće za čovjeka nema nekakvu preveliku kalorijsku vrijednost. Mm. Ali mi imamo životinje koje žive na temelju toga. Mm. Zašto? Uh, povrće je bogato vlaknima. Većina povrća je bogata vlaknima, ali tako ne sve, naravno. Ali ajmo reći, zeleno lisnato povrće je bogato vlaknima. Mi imamo ovce i druge životinje koje žive isključivo na... koje se hrane isključivo time, znači travama, čim god već sve ne. I oni ostvaraju kalorijsku vrijednost dovoljnu da rastu, razvijaju se, debljaju se ili kako hmm. god, a mi to ne možemo. Mm -hmm. da, li su onda, da li su onda da li onda oni te životinje imaju nešto što mi nemamo u našoj probavi izuzev duljine probavnog trakta mm. što nas ograničava da ne možemo koristiti te stvari kao energiju pa mislim da si upravo odgovorio imaju drugačiji probavni trakt i to je kao da kažeš da imaju drugačiju tvornicu znači imaju tvornicu sa više strojeva koja može manipulirati s materijom na drugačiji način e, malo filozofski odgovor bi bio da smo svi, svi mi dio poretka u prirodi e, znači krava će pojest travu mi ćemo pojest kravu jednog dana ćemo mi završiti u zemlji zemlja će snabdijevati travu i samo će biti taj isti krug ništa se, niš se tu pametno nije desilo e, ono što nama omogućilo odnosu na kravu ili na recimo bilo kojeg biljojeda je to što mi smo u stanju u roku 10 minuta pojesti jako veliku koncentriranu količinu nutrijenata i kalorija što nam daje jako puno vremena za određene druge aktivnosti. Dok uh, određeni biljojedi će imati takozvani grazing odnosno oni će ići ujutro na ispašu popodne na ispašu još će po, do navečer a još će u sredini dana vjerojatno će biti im dati dana silaža ako si sela znaš ili šrot oni su konstantno u procesu hranjenja, tako da nemaju priliku se baviti sa podcastom. Tlaž, nemaju. I e, to je zato jer njihova kalorijska vrijednost je izuzetno sitna. Tako da oni imaju jako dugačak želudac, imaju, krava ima tri želuca i ne znam koliko, 50 nešto metara crijeva. Ti imaš dva, ja mislim, nisam siguran za broj, ali ajmo reći da je dva. Zamisli koja količina materije može se probavljivati u tvojih dva metra i u kravinih 50. Tako da krava isto tako fermentira, djelomično je proces fermentacije, na kraju dana dolazi iz te biljne materije u short chain fatty acids koje onda tijelo može apsorbirati i tu se krava može udebljati koji i svi mi ostali. Tako da, odgovor je zaista provoni trakt.